Ako ste vi spremni, molim Holjvac da započnemo debatu. Dobar dan, ja sam Marija. Ja sam prvi govornik afirmacije. Teza je politički test trebao bi biti preduvjet za izlazak na parlamentarne i predsjedničke izbore. Definirali smo politički test kao test provjeravanja političkog znanja materije o kojoj se glasa. Ako su to parlamentarni izbori, provjerava se znanje parlamentarnog sustava, isto tako za predsjedničke. Uz to provjeravalo bi se i znanje o nekoliko aktualnih tema i grana politike, na primjer imigracije, vanjska politika i sl. Izlazak na izbore je glasanje na izborima, parlamentarni izbori su izbori gdje se bira parlament, a predsjednički gdje se bira predsjednik. Znači, naš kriterij je bolja vlast. Pod boljom vlasti mislimo na vlast koja će što bolje voditi državu, reflektirati interese stanovnika i ispunjavati njihove potrebe. Takva vlast bi trebala težiti prema stabilnosti i napretku države, jednakosti građana, gospodarskom napretku itd. Za sve to potrebno da su izabrani što bolji političari koji imaju sve to u cilju, a ne samo njihove osobne interese. Kao što smo već objasnili, što bolja vlast je bitna svim stanovnicima države, bitna je kako bi se uvažila njihova prava i ispunila njihove potrebe, na primjer radno mjesto, stambeni prostor, zdravstvo, obrazovanje i sl. Kako bi se poboljšalo ekonomsko i gospodarsko stanje države. Kako bi se sve to ostvarilo, trebamo imati što bolju i sposobniju vlast do koje ćemo doći uvođenjem političkog testa. Bolja vlast je bitna za ovu tezu, jer će se uvođenjem političkog testa građani bolje obrazovati i moći odabrati što bolju vlast, kao što ćemo objasniti u našim argumentima. Znači, naš prvi argument, uvođenje političkog testa dovešće do donošenja kvalitetnih odluka glasača. Za razliku od osobnih odluka, političke odluke se ne odnose samo na pojedinca, nego na cijelu državu. Važno je da se odluke koje imaju utjecaj na druge ljude donose obrazovano. Političari izabrani na izborima donose odluke o nečemu što se tiče sviju nas i ne bi se trebalo i trebalo bi se birati sa znanjem. Kako bismo vozili auto, trebamo imati vozačku dozvolu, kako bismo osigurali da ne ozlijedimo sebe ili druge oko nas. Isto tako u politici, kako bismo glasali, trebali bismo potvrditi da znamo dovoljno o politici da našom odlukom ne bismo naštetili državi ili nama. Kad bismo zamislili da u nekoj tvrtci zaposlenici biraju upravitelja i upravu, o dobrom radu uprave ovise plaće i uvjeti rada za sve u tvrtci. Tvrtka ima 300 zaposlenih i radi već 2 godine. Prije 10 dana zaposlilo se 50 novih radnika. Treba li njima uskratiti pravo glasanja na tim izborima dok ne upoznaju tvrtku bolje? Mi smatramo da treba. Oni nisu dovoljno svjesni o stanju tvrtke da bi mogli donijeti najkvalitetniju odluku. Njima je također lakše nametnuti lažna obećanja. Na primjer, neki kandidat može tvrditi da će svima povisiti plaće, u što će novi radnik vjerovati, dok će stari znati da to nije moguće s obzirom na financijsko stanje tvrtke. Zato smatramo da im treba dati određeni test, da vidimo jesu li oni već dovoljno informirani o radu tvrtke i u trenutnoj upravi, te o timu koji se također kandidira. Isto tako, novim glasačima ili onima koji nisu dugo položili test, treba se provjeriti znanje o stanju države prije nego što bi smjeli glasati, kako bismo mogli procijeniti koja obećanja kandidati mogu stvarno ispuniti i kako bi mogli donijeti najkvalitetniju odluku. Dakle, kako bi glasači donijeli što bolju odluku za državu i za njihove osobne vrijednosti i stajališta, trebaju biti obrazovani, što bi se garantiralo uvođenjem političkog testa. Kad bismo uveli politički test, svi glasači bi morali biti više obrazovani oko politike, pa bi mogli donijeti kvalitetnije odluke o tome koja je po njima najbolja politička opcija za državu i za njih. Time bismo bili odabrani sposobni političari, što bi dovelo do bolje vlasti koja je naš kriterij. Naš drugi argument, uvođenje političkog testa smanjit će utjecaj populizma. U današnjoj politici sve više političara oslanja se na osjećaj stanovništva i koristi populističke taktike. U kampanjama političari često ciljaju na snažne osjećaje prema aktualnim političkim pitanjima u državi. Naprimjer, u 2016. na izborima u Americi Donald Trump dobio znatnu količinu glasova zalažući se za obnovu Amerike, kritizirajući trenutni establishment i svojim negativnim stajalištima prema imigrantima. Tako se Donald Trump predstavio kao borac za običnog čovjeka. Prepoznaje strah stanovništva da će im imigranti uzeti poslove ili osjećaj stanovnika SAD-a da više nije isti ko što je prije bio. To je iskoristio kako bi jeftino prikupio znatan broj glasova. Ti glasovi doneseni su po osjećaju. Glasači bi trebali glasati hladnom glavom te donositi odluke na temelju stanja u državi, a ne osjećaja.
Na primjeru tvrtke neki zaposlenici ne znaju dovoljno dobro stanje u tvrtci, pa im kandidati za upravu mogu reći laži o stanju ili ih uvjeriti da, na primjer, da će im neko ukrasti posao ako ne glasaju za njih, ciljajući na njihov strah gubljenja posla, tako mogu prikupiti lagane glasove. Stoga bi zaposlenici trebali uzeti test kako bi dokazali da znaju dovoljno o stanju tvrtke. Isto tako bi glasači trebali dokazati da znaju dovoljno o stanju države. Kao što smo naveli, populističke taktike često razvlače istinu. Dobar primjer toga je bio tijekom Brexita u Velikoj Britaniji. Zagovornici Brexita služili su se populističkim taktikama tvrdeći kako ima previše imigranata u Velikoj Britaniji i kako će ukrasti poslove njenim stanovnicima. Imali su velike jumbo plakate na kojima su širili tu ideju stanovništvu. Nakon što je Brexit proveden, u anketi se ispostavilo da je prosječni glasač za Brexit vjerovao da je u Velikoj Britaniji 20% imigranata bez državljanstva, kad je taj brojka zapravo samo oko 5%. U zadnjih par godina pokazalo se da je Brexit bio loš potez za Veliku Britaniju ekonomski, da su glasači bili obrazovani i nisu temeljili svoje glasove na osjećajima, znali bi stanje imigranata u Velikoj Britaniji i Velika Britanija bi trenutno bila u boljoj ekonomskoj poziciji. Kako bi spriječili takve događaje, trebamo potvrditi da svi glasači imaju određeno znanje, a ne donose odluke na temelju osjećaja i populističkih taktika. Kad bismo uveli politički test, svi glasači bi morali biti dovoljno obrazovani o politici da na njih ne bi utjecala manipulacija medija ili lažna obećanja. Još vam molim te objasniti Brexit. U Velikoj Britaniji je... Ne. Možeš objasniti što je populizam, to je smanjenje populizma? Pa populizam, kao što sam rekla, to su taktike kojima se političari koriste kako bi osjećajima privukli glasove ili nekoga da vjeruje u njihova stajališta. U redu. Možeš li navesti neki primjer pitanja sa tog testa? Pa, onako o događanjima onako u državi i političkim stanjima države. I o upravi i tim osnovnim političkim pitanjima. U redu. Mislim da je to. Okay, dobro da svima, ja sam Hana, ja sam današnji ENJ1 govornik, što znači da sam ja prvi govornik negacijske strane. Okay, danas ću u svom govoru napasti afirmacijski case i zatim iznijeti naš case. Počet ću prvo sa kriterijem, pa onda sa našim argumentom. Okay, znači prvo bih voljela napasti njihov kriterij. Žao mi je da se ne slažemo s njihovim kriterijem. Znači, kako su oni objasnili da bolja vlast reflektira interese ljudi, kako će ta bolja vlast zapravo te ljude interesirati? Ako će samo jedna skupina, da kažemo obrazovana skupina, reflektirati te interese, kako onda se reflektira cijelu državu? Ne radi to. Tako da njihov kriterij, tako da praktički to objašnjenje da bolja vlast reflektira interese države nije točna. Tako da moramo opet navesti da uvođenje političkih ispita, to samo zato što ljudi znaju neka pravila ili samo zato što ljudi znaju ono neke opće znanje o politici, to ne mora značiti da će oni izabrati najbolju odluku moguću. Možemo uzeti na primjer nekakve zvijezde ili primjer društvenih igra. Osoba u teoriji može znati nekakav pravila ili primjerak napraviti zvijezdu, ali to ne znači da ona to može uraditi. To samo zato što osoba zna ono kako se igra društvena igra, to ne znači da će pobijediti tu društvenu igru ili će znati kako ono uopšte ili znati ko će pobijediti. Znači, želim navesti da je naš kriterij jednakosti. Voljela bih usporediti ta dva kriterija. Znači, ok, jednakost je jako bitna za nas, to ću kasnije objasniti u mom govoru. Znači, rekla bih da jednakost je ono neka vrijednost koja omogućava da svi imamo jednaka prava. Znači, ono, ne možemo postići kao prvo njihov kriterij bez našeg. Zašto? Ako želimo doći do neka bolja vlast, tu mora biti jednakost između ono ljudi koji... Da, između ljudi. Tako da, tako bih krenula s pobijanjem prvog argumenta. Znači, njihov prvi argument su kvalitetnije odluke. Znači,
oni tu zapravo govore da ako imamo obrazovane ljude, da će oni donijeti neke kvalitetne odluke. Ali kao što sam prije objasnila, to samo zato što mi znamo ono kako država radi ili kako ili ono bilo koja znanja o politici ne mora znači da ćemo mi izabrati najbolju odluku za našu državu. Ne mora ono značiti da ćemo mi izabrati što bolju odluku da našoj državi pomogne. Znači, tako bi se htjela opirati na njegov drugi argument, koji je zapravo to neko smanjenje populizma. Kao prvo, uzeli su primjer Brexita. Moramo razumjeti da je cjelokupna država i ljudi su izabrali ono da se to dogodi što se dogodilo. Doslovce su došli ljudi i svi se zajedno cjelokupno ono dogovorili za tu odluku. Tako da kako ćemo ono, da, kao što su prije rekli, da doslovce država, da voda vas reflektira ono interese države ili interese ljudi. Kako ćemo doslovce doći, znači ljudi su izabrali to da se dogodi sa Brexitom. Ljudi su cjelokupno napravili tu odluku. I sada govore da su izabrali krivu odluku zašto su bili, šta znam, needucirani i zbog onog političara. To nije točno. Znači, ako ćemo već pričati o demokraciji i da je demokracija ono vladavina naroda, onda neka bude to da ako ljudi izaberu neku odluku i ta odluka je navodno kriva, onda neka bude tako. Ok, sad bih htjela pričati na naš kriterij. Kao prvo želim, na naš kriterij, znači prvo želim reći da se slažemo s njihovim definicijama. I mi se ne zalažemo za tesu koja govori da politički test treba biti preduvjet za izlazak na parlamentarne i predsjedničke izbore. Znači, kao što sam prije rekla, naš kriterij je jednakost. To je vrijednost koja omogućava da svi imamo jednaka prava i prilike bez obzira na rasu, spol, boju kože, imovinski status ili razinu obrazovanja i tako dalje. Znači, ono je važno općenito jer nam jednakost pruža osjećaj vrijednosti i sigurnosti, a to nam omogućava da lakše obavljamo svakodnevne zadatke, da smo sretni i da napredujemo jer se osjećamo kao punopravni članovi zajednice. I motivirani smo u njoj sudjelovati i doprinositi. Važno je za ovu tezu, zašto uvođenje političkih testova kao preduvjet za izlazak na izbore nije u redu, jer ukida jednakost s time što nekima dopuštaju glasanje, a drugima ne. Naš prvi jedini argument tvrdi da su svi dio države, pa jedino pravedno i jednako, da svi mogu glasati o tome kako će njihova država izgledati. Plus, tako što svi glasamo, dobijamo veći spektar problema, te će svako imati nekakvog predstavnika svojih problema. Znači, uvođenjem političkih testova, potrebe svih ljudi neće biti zastupljene i zato ih ne treba uvesti. Znači, u društvu već postoji nejednakost u političkom obrazovanju i dostupnosti informacija. Za primjer možemo uzeti trogodišnje strukovne srednje škole. U tim školama ne postoji predmet politika i gospodarstva za razliku od gimnazija. I tako je osigurana jednakost u političkom obrazovanju. Također, u većim državama postoji velika razlika između urbanih i ruralnih područja, čak i na razini pristupa internetu, ali i kvaliteti obrazovanja općenito. Tako će poznanje ugrožene skupine društva kao siromašni ili manje obrazovani teže položiti politički test jer nemaju jednake početne prilike, ali i oni su dio države i važno nam je da i oni dobiju jednaku priliku sudjelovati u donošenju odluka koja će se i njih ticati i na njih utjecati. Kako bi postigli jednakost svih stanovnika države, a ne da osobe s manjim političkim znanjem ovise o ljudima koji neće nužno zastupati njihove interese i potrebe. Za primjer možemo uzeti bakicu koja prodaje krumpire. Njene potrebe su povećanje cijene krumpira jer od toga živi, a porezi su preveliki za trenutačnu cijenu. Prosječna osoba neće razmišljati o tome, vjerojatno se neće ni zalagati za takav prioritet jer ne može razumjeti potrebe bakice. I tako i ona ostaje zakinuta zašto samo nije položila politički test. Drugi primjer je romska etnička manjina. Oni nisu politički pismeni, a obrazovani Hrvat ne može znati što je njihovoj zajednici najpotrebnije. I tako i oni ostaju zakinuti. Zaključak je da želimo da svi imaju pravo glasa jer nam nije potrebno znati što je trodioba vlast, niti je broj ministara da bi znali prepoznati probleme i potrebe unutar vlastite zajednice. A nije u redu da nekoga zakidamo samo zbog njegovog neznanja o politici. Političkim testom oduzimamo pravo glasa i kontrolu nad odlukama, vezanim za vlastiti život. Onima koji su već sada nejednaki i manje zastupljeni u društvu. Time ih činimo nejednakima u svojoj zajednici i produbljamo tu nejednakost manjkom brige o njihovim pravima, interesima i potrebama. Hvala na pažnji. Prvo, ako Romi nisu politički pismeni, kako znaju koji predstavnici bi dobro reprezentirali njih? Pa, mislim,
Pa mogla bi znati zašto je to nešto što se priča ono u društvu, I guess. Dobro. Mislite li da se ljudi mogu obrazovati o politici bez interneta? Mislim, na koje načine misliš? Kao, možeš mi dati primjer? Pa, mogu li, na primjer, saznati osnovnim dešavanjima u državi, osnovnim zakonima države? Ali kroz što, kao? Pa, kroz bilo što, kroz knjige, kroz ustav. Mislim da mogu. Dobro, hvala. Mislite li da bi se država pobrinula za to da svi imaju pristup informacijama koje im trebaju? Pa mislim, rekao bih da se kao što smo naveli ono, u svojim argumentima, mislim da to država ne radi i da je malo loše od njih očekivati. Mislim da je malo loše od države da ona očekuje nešto što ne može ljudima pružiti. Mm-hmm. Ali ne bi li se oni pobrinuli za to kada bi uveli politički test? Pa mislim, vrlo očito je ako to sada već ne mogu ono pružiti, to znači da neće ni pružiti ako se uvedu politički ispiti. Pa dobro, ali ne mislite li da bi država osjetila da sad ima veća potreba za tim? To jest, da bi bila veća potreba kad bi uveli politički test? Mislim da o tome ne bi uopšte razmišljala, ako sada ne razmišlja. U redu. Kao, ako mogu još navesti, kao, ako je glasanje tako veliko i bitno, ono, onda bi se to država već sada trebala pobrinuti za to. Dobro. I kako mislite da bi bila politička kako mislite da bi bila pitanja na političkom testu? Pa to je bilo pitanje, mislim, to su pitanja koje ono, pristaju u općem znanju politike, ono, kao što je trojdoba vlasti ili tak nešto. Mm-hmm. U redu, hvala. Ok, započnem govor. Pozdrav svima, ja sam Tim, ja ću u ovoj debati biti drugi govornik afirmacijske skupine. Način na koji ću konstruirati svoj govor je da ću prvo braniti naš case od napada N1. Onda ću zapravo malo napadati njihov case, te ću se zapravo na crossway osvrtati kroz te radnje kad dođem na tu temu. U redu. Oni napadaju naš kriterij tako da tvrdi da se bolja vlast ne može postići ukoliko svi u državi nisu jednaki i time tvrde da zapravo njihov case vodi do našeg kriterija jer se jednakosti dovela također do bolje vlasti. Mi smatramo da je to neistina. Bolja vlast se može samo dostići ako su svi glasači obrazovani i ako svi glasači znaju za što glasaju. Koja je bolja vlast? Ona u kojoj svaki glasač, samo time da je živio u Hrvatskoj neko vrijeme ili ako je rođen u njoj i ima 18, može glasati, ne znajući uopće za stranke koje su tamo, ne znajući uopće ustav, ne znajući ekonomska prava, ekonomsko stanje države i sve to. Ili vlast u kojem je svaki glasač educiran. I sve što ga zapravo dijeli od njihovog glasa je taj jedan test. Test koji će samo testirati imaju li oni potrebno znanje za glasanje i da zapravo ne padu na te populističke taktike koje mi spominjemo u našem drugom argumentu, te da zapravo znaju kako iskoristiti svoj glas kao što mi govorimo u našem prvom argumentu. Njihovi tvrde da samo zato što tvrdi da zapravo bolja vlast ne može biti postignuta, međutim, kao što sam dokazao, to je neistina. Napadaju naš prvi argument time da sve odluke koje tvrde zapravo u tom pobijanju da sve odluke koje narod zajedno donese su dobre odluke, međutim, to je kompletna neistina. Tvrde zapravo u tom pobijanju da država ne bi trebala donositi odluke ako se svi građani s tim ne slažu. Međutim, mi smatramo kako će se država pobrinuti da sve
sve grupe u stanovništvu imaju pravo glasa, suprotno onoga što oni tvrde u drugom krosu. Oni tamo izravno tvrde da ako je uvedena, ako je uveden politički test, automatski će određene grupe samo ostati bez prava glasa jer nemaju pristup internetu. Najvjerojatnije ono što će se desiti u državi da će dijeliti, da će vlast dijeliti letke u sandučiće građanina i na tim letkima će, na tim letcima će biti na tim letcima će biti gradivo koje će se obrađivati u političkom testu, ustav i tako to. Naš drugi argument pobijaju zapravo time da pobijaju samo naš primjer Brexita. I to zapravo pobijaju na jako loš način. Tvrde da samo zato što su ljudi izabrali tu odluku Brexita, to nije nužno loša odluka. Kao što mi objašnjamo u tom primjeru s Brexitom, zapravo na kraju ta odluka da se Velika Britanija izađe iz Europske unije je zapravo bila donošena strahom od imigranata, bili su utjecani populizmom i na kraju je to bila loša ekonomska odluka. Njihov kriterij je jednakost, dok je naš bolja vlast. Smatramo da je zapravo naš kriterij vrlo važni, jer ako se ako se ne afirmira teza, doći će do toga da kao što je trenutno većina glasača neće zapravo znati dovoljno i pašće na te populističke taktike. Ukoliko uvedemo politički test, svi ti ljudi, svi ti glasači će zapravo svi biti svjesni ako ako vlast radi neku korupcijsku aferu, jer će biti svjesni ekonomskog stanja države i također ako vlast govori da će uvesti, na primjer, svima povećati povišice, kao što smo rekli u primjeru tvrtke, oni to neće, oni će znati da je to nemoguće jer znaju ekonomsko stanje države. Njihov prvi argument, njihovom jedinom argumentu zapravo cijelo vrijeme tvrde kako sve odluke koje se donesu zajedno su točne, međutim, kao što mi objašnjamo u našem primjeru s Brexitom, to nije istina. Negacija imate 4,5 minuta. Ok, moje pitanje. Ako vi smatrate da ako se politički test uvedu i da će država već te letke dijeliti, zašto to sada ne radi? Pa, jer trenutno svi imaju pravo glasa, nema potrebe, jer nema tog političkog testa za koji se građani moraju educirati i zato glasaju neobrazovano. Okej, znači ako mi uvedemo političke ispite, onda se to pravo glasa oduzima nekima? Ako uvedemo političke ispite, ljudi će se morati educirati za to i za to će se educirati kroz te letke koje će najvjerojatnije vlast davati. Okej, onda, možete li možete objasniti ovo s Brexitom jer vaša progovornica nije to htjela objasniti? Pa onda to zapravo nije htjela objasniti jer smo to jasno objasnili u kejsu. Ali, uglavnom, u Velikoj Britaniji bilo je pitanje izlaženja iz Europske unije. Ljudi koji su se zalagali, to su se koristili političkim taktikama i straha stanovništva da će imigranti uzeti poslove. I na kraju je bila anketa gdje se ispostavilo da je 20% građana mislilo da su većina građana mislila da je 20% imigranta, kada je zapravo bilo samo 5%. Možemo se vratiti na letke. Hoće li u testovima biti pitanja koja ljudi mogu naučiti iz tih nekakvih letaka? Kao, ako država daje letak, hoće li sve informacije biti koje su potrebne na testu, hoće li one biti u tim letcima? Pa smatram da će definitivno biti dovoljno da mogu proći test, bit će o ekonomskom stanju države, aktualnim pitanjima i ustavu. Mislite li da to ljudi mogu naučiti preko letka? Pa, smatram da da. Ok, dobro. Onda, šta je sa ljudima koji sada trenutačno nemaju znanje? Ajmo zamisliti da država ne uvede te letke. Šta se događa s ovima koji... ajmo na drugo pitanje. Kad sam ja u argument, mislim, u svom govoru rekla da je okej, da ona država... Okej, ti si rekao da ako većina ljudi odredi nešto, da je to točno. Kako si to pokupio iz mog govora?
Pa zapravo na našem primjeru iz Brexita vi govorite da zapravo nije loše što je to, što je to stanovništvo izabralo, jer važno je da sve odluke donose svi glasači. Ok, dobro za to, hvala. Dobar dan, ja sam Hana, druga govornica negacije i prvo bi se znači htjela osvrnuti na znači pobijanje afirmacijskog kriterija. Oni su još u prvom govoru rekli kako je njihov kriterij bolja vlast i da je to zapravo ispunjavanje želja građana i ispunjavanje svih njihovih potreba. Znači, kako će se ispuniti želje građana, ispunjavanje svih potreba, ako toliko puno građana ne može glasati? Znači, ne mogu se ispuniti želje svih građana i znači, ispuniti svoje potrebe ako većina građana ne može uopće glasati, što znači da zapravo njih kriterij nema smisla, budući da to što su znači, rekli se jednostavno ne može ostvariti i tako zapravo pobijaju njihov kriterij bolja vlast. I njihov prvi argument je kvalitetne odluke građana. Ali mi ne možemo znati hoće li odluke građana biti kvalitetnije. Znači, to što oni znaju o politici i možda mogu zaključiti što bi dovelo do bolje države, ne mora znači da će one promijeniti svoje mišljenje. Zato što znači, ljudi glasaju prema svojim željama, a ne po političkim testovima i tim znanjem. Zato što, kao što je naša prva govornica rekla, mi ne trebamo svo to znanje kako bi znali prepoznati svoje potrebe, kako bi znali prepoznati što je nama važno. I kao što smo dali primjer sa onom bakicom s krumpirima, njoj je za njen život važno da se cijena krumpira povisi kako bi ona mogla znači, zaraditi za svoj život. I ona zna prepoznati tu potrebu bez da ona zna znanje to u vezi politike. Također, znači u krosu, ali i u govoru su rekli da će vlast vjerojatno davati letke da se informira. I kao prvo, vjerojatno će davati letke, znači mi ne znamo uopće šta će točno vlast napraviti, jer šta će ona napraviti milijun letaka i svaki dan to stavljati ljudima, jer znači puno ljudi zapravo ni ne otvara toliko te svoje kasliće i kad vide neku konak reklamu neće to ni pročitati. Znači to je prva stvar. Druga stvar, znači oni zapravo tako kažu da je to jedini način da se mi informiramo i znači to jednostavno znači nije baš. Ok, i također, ako će oni samo davati letke, znači čemu taj test, ako ćemo mi sve moći naučiti preko letka? Znači sve o svim strankama i sve što mi kao trebamo znati ćemo moći naučiti preko letka. Znači, očito taj test neće zapravo pokazivati ovo što oni govore ko bolje zna o državi. I kažu, znači rekli su u prvom argumentu da političari rade ono što se tiče svih nas. Baš tako, političari i vlada rade ono što se tiče svih nas. Kako oni znači, to kakva je država, to se tiče svih nas, svih građana u toj državi. I kako je to fair ako velika većina građana uopće ne može glasati? Znači, mi uopće ne možemo utjecati na to što se događa u našoj državi i kao što je naša prva govornica rekla, naše su potrebe zanemarene, jer to stanovništvo koje brođe, ako bude više obrazovano, nije se ne mogu zadovoljiti, mislim kao ne mogu znati potrebe, na primjer, te bakice s krumpirima ili Roma ili nekih tako manje zastupljenih manjina. I da, znači, i znači isto su u krosu rekli da kao sad svi imaju pravo glasa i to i naglasuju se to sad. Znači, priznaju se da tad neće svi imati pravo glasa i to znači nije u redu jer naš kriterij je jednakost, to je vrijednost da svi imamo jednaka prava. I objasnili smo da je to zapravo da je to zapravo važno zato što nam jednakost pruža osjećaj vrijednosti i sigurnosti. I to nam omogućava da lakše obavljamo svakodnevne zadatke. Znači, pobili smo kriterij njihov ove bolje vlasti, jer znači jednostavno nema smisla. I znači, pobijanjem kriterija smo zapravo tako i pobili njihov case, dok naš kriterij jednakost i dalje pokazujemo koliko je on važan. Zato što nije u redu da znači, ta država utječe na sve građane ako većina građana uopće ne može glasati. I znači nisu komentirali baš previše naš kriterij da su svi dio države i da potrebe svih ljudi, to je zapravo složili su se da potrebe svih ljudi trebaju biti znači, ispunjene, što se kod njih nikako neće dogoditi.
zašto neće svi imati pravo glasa, a pravo glasa je jako bitno kako bi mi mogli izraziti ono što je za nas važno i htjela bi znači ponoviti da nama ne treba svo to znanje koje tak i tak nećemo postići tim lecima i tim testom očito ako su leci dovoljni za to i znači tako ćemo onda samo bez veze oduzimati pravo glasa i zakinut ćemo ljude koji taj test možda neće moći proći. I da, također bih samo htjela reći da su, da isto kad, kao možda neće svi ljudi kad već vide da je test neće ni htjeti ići na taj, da, zapravo ništa. Hvala. Kako će baka znati koja stranka zastupa njene interese? Tako što, znači ona će znat što je, znači za nju bitno, ovo što smo rekli da je kao povišavanje cijena i onda zapravo i sad kada ljudi idu glasati, znači rekli sam im se obraćali da ide, ne glasaju, znači oni zapravo nije da oni bez veze zaokruže, nego oni glasaju za to što im se za sad čini u redu, znači bakica hoće zapravo znat kao otprilike kao šta zastupa koja stranka, pa će onda vidjeti kao koji zastupa njene potrebe. A hoće li možda ako riješi taj politički test, ako nauči za taj politički test, shvatiti da zapravo neka druga stranka možda bolje zastupa te interese. Znači kao što smo rekli da ona taj kao da znači nije u redu da sad ona sad mora učiti za taj politički test samo da zna prepoznati svoje potrebe. Jer isto, znači ovo što ste rekli, kako da ona nauči za taj test ako je vaša jedini način je bio da pogledate letke. Okej. Okay. A jel mislite da će ljudi onako biti svjesni da će oni dobivati te letke, pošto ste rekli u govoru da oni neće otvarati sandučić ili nešto? Pa mislim da, zapravo mislim da oni možda neće biti baš toliko svjesni, da njima sad neko stavlja letke u njihove sandučiće, pa da. Znači mislite da se država neće pobrinuti o tom da svi oni budu svjesni toga? Pa vi nigdje u svojim argumentima niste objasnili kako će se država pobrinuti za to, pa smo onda mi po tome zaključili da vi ne znate kako bi se oni pobrinuli. Okej, okay. I mislite li da bi se ljudi potrudili da nauče to gradivo koje će biti na testu? Zapravo mislimo da je, znači da nije uopće u redu da ima test, zato što, znači zašto bi sad ljudi morali učiti taj test ako ih kao država nije obrazovala? U redu, pozdrav svima, ja sam Mati, ja sam treći govornik afirmacijske skupine i u svojem govoru ću objasniti zašto je afirmacijska strana pobjedila ovu debatu i zašto uistinu treba uvesti političke testove. To ću napraviti kroz isticanje tri glavna kleša koja sam ja primijetio u ovoj debati. Prvi kleš koji sam primijetio i najvažniji je kleš kriterija. Kriterij negacijske strane bio je jednakost, dok je naš kriterij bio bolja vlast. Kroz cijelu debatu, kao što smo mi objašnjavali, mi ne kršimo kriterij negacijske strane, jer ljudi još uvijek jako lagano mogu izaći na izbore. Neće im biti teško položiti taj ispit, jer kao što smo objasnili, oni dobivaju te letke na kojima će biti sve potrebne informacije da polože ispit. Ali ispit je još uvijek potreban da bi se dokazalo da su ljudi pročitali te informacije na tim letcima i da znaju za što glasaju. Mi nikada ne tvrdimo da ljudi moraju promijeniti svoje mišljenje zbog toga što su sad informirani, ali oni moraju biti informirani i moraju znati za što točno oni glasaju. Oni ne moraju imati neku revelaciju ne moraju sad otići od desničara do ljevičara niti išta, ali oni moraju znati za što glasaju i moraju znati sve činjenice. I zato mi uopće ne kršimo kriterij negacije, ali oni ne postižu naš kriterij bolje vlasti, jer kao što smo objasnili, ako su ljudi informirani i ako ne padaju na populističke taktike, onda će donijeti više educirane odluke koje će onda dovesti državu u bolje uvjete. Onda bih volio prijeći na clash informiranosti. Kao što sam već objasnio, Hrvatska je demokratska država i ona bi se pobrinula da svi njezini stanovnici bez ili sa testom mogu glasati. Pobrinuli bi se da svi, bez obzira jesu li siromašni, bogati, iz sela, iz grada, da mogu glasati. Dijelili bi letke, ustave, nešto, ali pobrinuli bi se da oni mogu glasati.
I zato kleš informiranosti prelazi na našu stranu i naši argumenti ostaju stati dok njihov prvi argument pada u vodu, jer kao što smo rekli, politički test nije oduzimanje pravo glasa, nego je samo nekakva kondicija koju oni moraju ispuniti kako bi mogli glasati. To je, da kažemo da je to kao oduzimanje prava glasa, je kao da kažemo da sad svima maloljetnicima oduzimamo pravo glasa zato što nemaju 18 i ne mogu još glasati. Jednostavno je besmisleno. Ako osoba želi, još uvijek lagano se može educirati, može položiti ispit na kojem bi bila, kao što se oboje strane slažu, osnovna pitanja koja se mogu lagano položiti, da se samo 2-3 sata ili koliko već, sigurno ne više od 10, uči i položi taj ispit. I zadnji kleš koji bih htio spomenuti, i zato taj kleš pripada nama, i zadnji kleš koji bih htio spomenuti jest kleš utjecajnosti testa, gdje negacijska strana cijelo vrijeme tvrdila kako test ne bi ništa promijenio, jer ako se i onako dijele ti leci, onda su već educirani, no test provjerava da su oni pročitali te letke i test će potvrditi da su svi obrazovani i da svi znaju za što glasaju. Tako da jednostavno ljudi, kao što sam rekao, ne moraju imati nekakvu veliku revelaciju, ne moraju promijeniti svoje mišljenje ako neće, ali moraju biti informirani i moraju znati za što točno glasaju. I zato cijeli case negacijske strane propada u vodu dok naš case ostaje stajati. Jer će ljudi još uvijek ostvarivanjem jednakosti u ovoj demokratskoj državi, koja je cilj da svi glasuju, da svi sudjeluju u vlasti, ali svi moraju biti obrazovani. I zato se ne krši kriterij negacijske strane, nego afirmacijska strana jednostavno ostvaruje tu jednakost i demokracija ostvaruje uz to što ostvaruje bolje odluke i bolje educirane glasove. I zbog svih tih razloga je afirmacijska strana pobijedila ovu debatu. Dobar dan, ja sam Sara, treći govornik negacije. Na tezu politički test ne trebate preduvjeti za izlazak na parlamentarne predsjedničke izbore. Ja ću zaključiti ovu debatu na negacijsku stranu, tako da ću proći kroz tri glavna kreša koje sam izdvojila, objasniti zašto taj kleš prešao na našu stranu. Prvi kleš koji sam ja izdvojila je kleš kriterija. Gdje nam afirmacija dođe sa tim da uvođenje političkih testova će biti to neko magično poboljšanje države, to jest vlade. Ali ono što mi kažemo da to nije istina, mi to ne vjerujemo, zašto ne možemo tvrditi da će ljudi drugačije glasati zbog testova, zašto ljudi glasaju prema svojim željama, ne političkim testovima. I ovdje zapravo naša prva govornica dala dobar primjer gdje kaže da sa zvijezdama, gdje kaže da to što me je neko objasnio ono ok, raširi noge, stavi ruke, okreni se, to ne mora nužno utjecati na moju izvedbu, to ne znači da ću ja moći to izvest. I tako zapravo dokazujemo netočnost afirmacijskih kriterija, ali tako njihovog prvog i drugog argumenta, zato što im s tim manje više pobijamo logiku, jer dokazujemo da ljudi će i dalje glasati prema svojim željama, ne političkim testovima i tim stanjem. Nakon toga, drugi kleš koji sam izdvojila govori o pristupu obrazovanja, gdje afirmacija govori da svi mogu glasati, samo moraju proći test, te govore kao da će država imati neke letke, ali svaki put govore samo kao vjerojatno pretpostavljaju, dakle nigdje nema garancije, nigdje nema dokaza i mi tome ne vjerujemo. Ono što mi kažemo, govorimo da nije fair za početak, dakle, jer nemaju svi jednaku šansu proći taj test, zato što država uopće se nije pobrinula da svi imamo jednaku početnu šansu. Naprimjer, strukovne srednje škole, kao što sam rekla, uopće nemaju predmet politika i gospodarstvo za razliku gimnazija i tako osigura nejednakost u političkom obrazovanju.
Zašto, dakle, nemaju svi istu šansu od početka i za to je kriva država. Nisu ljudi krivi ako su politički obrazovani, država je. I tako je zapravo dokazano da su oni krivi, ukazano da zapravo u našem case pričamo o jednakosti, koliko je to važno, zašto baš ta jednakost nam pruža osjećaj vrijednosti i sigurnosti, a to nam omogućava da lakše obavimo svakodnevne zadatke, da smo sretni i da napredujemo jer se osjećamo kao punopravni članovi zajednice i samim tim smo motivirani u njoj sudjelovati i doprinositi. I zato je jednakost, zato je naš kriterij važniji kod njihovoj, zato smo mi dokazali da ćemo ovako dobiti neki bolji benefit općenito. I zato je i ovaj clash prešao na našu stranu. I zadnji clash koji sam izdvojila je clash o interesima, gdje afirmacijska strana kaže da politički obrazovani ljudi mogu glasati za interese cijele države, svih njihovih građana. Ali to zapravo, dakle, politički obrazovani ljudi ne mogu znati interese onih koji, dakle, neće proći test, a kojima je nemogućeno proći test. Afirmacija uvodi primjer sa vozačkim, gdje govori da zapravo ovi kao ugrožavaju ostalo neinformiranim glasom, ali to također nije točno, ta logika nije točna. Mi pobijamo time što, naprimjer, naša ono, baba s placa koja neinformiranim glasom, ona neće groziti jer ne donosi ona odluku. Ona daje glas visoko obrazovanom političaru za kojeg misli da će to provesti. I tako zapravo dokazujemo da nema tolike štete kakvu oni govore. Također, da još jedno ponovim, dakle, mi smo slušali njihov kriterij jer su oni zapravo rekli da će do bolje države doći ponavljam želja i potreba svih. To smo objasnili da nije moguće, zato što ih većina ne glasa, te smo rekli da je to kriva upravo država i da to nije okej. Okay. Pa i ovaj clash prešao na našu stranu. I za kraj bih samo htjela objasniti, to je još jednom ponoviti, kao što je rekla moja prva i druga govornica. Koliko je nama ta jednakost koju postižemo upravo neuvođenjem političkih testova važna kako bi na kraju mogli motiviranije i bolje sudjelovati i doprinositi zajednici. Hvala.